obilježavanju Noći knjige u našoj školi. I prije no što krenemo s programom, pozdravit će vas ravnatelj naše škole, gospodin Marin Božić. Marine, izvoli. Dragi učenici, drage učiteljice i učitelji, ne znam, ima sad učitelja, nema samo su učiteljice. Roditelja vidim, draga knjižničarko i cijenjeni roditelji. Od srca vas iskreno sve pozdravljam na obilježavanju Noći knjige, neću reći da jutro je, na jutru knjige, ali noći obilježavanje, odnosno manifestacija Noći knjige. Posebnu zahvalu uputio bi našoj dragoj knjižničarki na trudu, inspiraciji, entuzijazmu koji uvijek unosi u ove manifestacije koje priprema, priredbe i sve ostalo. Također velika zahvala i učenicima i učiteljima koji su također svojim angažmanom doprinijeli da ova priredba zaživi, odnosno manifestacija, kako ćemo nazvati, priredba ili manifestacija? Manifestacija. Hvala ravnatelju na lijepim riječima i evo u uvodu je rekao sve najvažnije o čitanju knjizi i o čitavim knjižnicama. Upravo je ova pjesma Tina Ujevića Pobratimstvo lica u svemiru. Ove pjesme Pobratimstvo lica u svemiru. Dakle, recital izvode učenici 7. B razreda. Izvolite. Redom. David, Dina, Ivan i Luka. Pobratimstvo lica u svemiru. Tina Ujević. Ne boj se, nisi sam, ima i drugih nego ti koji nepoznati od tebe žive tvojim životom. I sve ono što ti bije, čuvi i što sni, gori u njima istim žarom, ljepotom i čistotom. Ne gordi se, tvoje misli nisu samo tvoje, one u drugima žive. Ne gordi se, tvoje misli nisu samo tvoje, one u drugima žive. Mi smo svi prešli iste putove u mraku, mi smo svi jednako lutali u znaku traženja i svima jednako se dive. Sa svakim nešto dijeliš i više vas ste isti i pamti da je tako od prastarih vremena. I svi se ponavljamo, i veliki i čisti, kao djeca što ne znaju još ni svojih imena. Ne boj se, nisi sam. I snagu nam i grijehe drugi s nama dijele. I sni su naši sami i zajedničkog vrela. I hrana nam je duše iz naše opće tijele. I sebični je pečat jedan nas rečela. Ne boj se, nisi sam. Stojimo čovjek protiv čovjeka, u znanju da svi smo bolji, međusobno, svi skupa tmuša, a naša krv i poraz svih nas u klanju, opet je samo jedna historija duša. Ne boj se, nisi sam. Strašno je ovo reći uho oholosti, no vrlo srećno za očajničku sreću, da svi smo isti u zločije radosti i da nam vreme kobi počiva na pleću. Ne boj se, nisi sam. Ja sam u nekom tamo neznancu i na zvijezdi daleke, raspreden, a ovdje u jednoj niti, u cvijetu ugaslom, razbit u svjetošloj jezdi, pa kad ću ipak biti tamo u moje biti? Ne boj se, nisi sam. Ja sam ipak ja, svojeglav, a kad me nema, ja sam šiljak s vrha žrtvovan u masi. Ova si ono, ja živim i umirem u svijema, ja bezimeno ustrajem u braći. Ne gordi se, tvoje misli nisu samo tvoje, one u drugima žive. Ne boj se, nisi sam. Različitosti. Značajne obljetnice i djela u 26. godini uvijek obilježavaju Noć knjige. Navodimo ili obljetnice smrti ili obljetnice rođenja velikana koji su zaslužni u svijetu književnosti, umjetnosti i naše kulture. Tako ove godine u svim knjižnicama obilježavamo 90. obljetnicu smrti Federike Garcije Lorke, 45. godišnjicu smrti Miroslava Krleža, hrvatskog pisca, 40. godišnjicu smrti Luisa Borgesa, argentinskog književnika, 170. godišnjicu rođenja Nikole Tesle
i 55. obljetnicu preizvedbe hrvatskog mjuzikla Jalta i Jalta. O samim književnicima nećemo puno, jer njih ne čitate u osnovnoj školi, upoznat ćete ih mnogi u srednjoj školi, bit će obrazna lektira, veliki pjesnici. Prvi veliki pjesnik, španjolski pisac i dramatičar, to su sve pjesnici 20. stoljeća. Izložene su evo ovdje neke njihove zbirke pjesama i njihov opus i rad je širok. Govore o svemu onome što je možda za zrelije učenike i što ćete čitati u srednjoj školi. Sljedeća obljetnica, velikan hrvatski pisac, esejist, pjesnik Miroslav Krleža. Ne samo što je pisac, u Hrvatskoj je 20. stoljeću zaslužan za mnoga kulturna događanja, inovativne nekakva okupljanja, različiti leksikografski zavod i djela. Njegova ćete djela sigurno čitati, njegova su djela dramatizirana, mnogi su možda i vaši roditelji gledali Povratak Filipa Latinovića, Baraka 5B, Zastave, njegove eseje. Glumit će nam Nikolu Teslu i reći što je Nikola Tesla mislio o tome. Izvoli, Bogdan. Dobar dan. Gotovo cijeli svijet danas ima električnu struju i zna da sam ja Nikola Tesla. Znanstvenik sam i kozmopolit. Smatram da je mir jedan od preduvjeta za napredak čovječanstva, a da ga koče neznanje, nesuglasice i fanatizam. U svojoj autobiografiji Moji izumi iz 1919. godine zapisao sam kako nam je potrebno više istinskih susreta te bolje razumijevanje među pojedincima i zajednicama diljem svijeta. U nastojanju da bolje razumijemo sebe i druge, knjiga nam je istinski saveznik i prijatelj. Učio sam desetke jezika, proučavao književnost i umjetnost, te sam najbolje godine svoga života proveo u knjižnicama čitajući sve što mi je dospjelo u ruke. Pa mi se učinilo da sam potratio većinu života, ali ubrzo sam uvidio da to bila najbolja stvar koju sam mogao učiniti. Zove se Jalta Jalta jer je to mjesto na poluotoku Krimu gdje se zapravo držala jedna povijesna konferencija, sastanak velikih svjetskih čelnika. Evo ovdje na fotografiji vidimo, ovo je bio zastupnik Velike Britanije Churchill, Amerike Roosevelt i Stalin tadašnjeg SSR-a. Znači završava Drugi svjetski rat, veljača je, i njih trojica sastaju se na konferenciji da bi dogovorili kako će završiti ovaj samo malo zastavu, pa će se samo učenici predstaviti. Ja sam Sara Fiona. Tina Glavašić. Mija Lešić. Tina Fadljević. Matija Branaričić. Jara Velić. Mija Tubić. Josipa Čutura. Izvolite. Radio se odvija na Jalti, u ukrajinskom ljetovalištu, u veljači 1945. godine, po završetku Drugog svjetskog rata. Za vrijeme održavanja one glasovite konferencije na kojoj su Stalin, Churchill i Roosevelt dijelili svijet. Zaživnicima na Jaltu stila su 3 njihova sobara, Rus Griša, Englez Standard i Amerikanac Levi. Oni su zaduženi da čuvaju i zrače rublje šefova triju svjetskih velesila. Sobari su smješteni u staroj vili Aramovski, u kojoj domarka Nina Filipovna vodi brigu da se živi u slozi i prijateljstvu. Međutim, jednako kao i njihovi šefovi i sobari nemaju jedan od drugog povjerenja. Oni naime također dijele svijet i možda bi ga uspjeli podijeliti kada bi bilo zelene livade. Malo komadića zemaljske kugle koje se nalaze na Antarktiku i kojem šefovi velikih sila ne znaju ništa. Međuvremenu, generalni delegati koji prisustvuju konferenciji primjećuju da se s velikom mapom svijeta koja se nalazi na Antarktiku u dvorani za odmor događaju čudesne stvari. Naime, generalni delegati
su uznemireni. Tihi rat među sobarima ne prestaje. Sukobljavaju se na svakom koraku. Nina ih izmiruje. Sve dijeli na 3 jednaka dijela, granu na kojoj se vješa rublje. No baš zbog te grane dolazi do otvorenog sukoba. Naime, Griša Krivović stavlja rublje po cijeloj grani. Njegove kolege uhvate ga na djelu i dolazi do velike gužve. Prijeti se opasnost na sobe Vilu Aramovski. Alo, pa zašto vješiš na moj dio štrika? Pa da mu nema mjesta. Nina nam je podijelila granu na 3 jednaka dijela. Kakve veze ima, ja imam previše vješta. To nije fair. Daj reći. Ne nije. Ej, alo. Nina intervenira. Odluči se da bude nježna sa svakim od njih. Otkrije se da je Nina bila nježna samo prema Englezu i Amerikancu. Griša pobjesni. On je prevaren. Dolazi do otvorenog obračuna među sobarima. Dvoboj. I dok traje gužva i tuča, jedna bomba koja se nalazila u vrtu vile aktivira se. Počinje se okretati, pištati, dimiti. Panika. Svi bježe. Eksplozija. U međuvremenu, zelena mrlja na mapi sve je veća. Generali uspiju saznati da nešto više o toj mrlji zna Nina Filipovna. Agenti s mjesta stupaju u akciju. Pritvore Ninu. Ispituju je. Nina ostaje njema. Stigao je dan rastanka. Sobari se pakuju. Vila Aramonski je oštećena od eksplozije bombe. Sobari imaju zavoje. Agenti i generali žele znati sve o zelenoj livadi. Sobari šute. Tada uhoda Ninu zavezanih ruku. Sobari se uplaše. Spremni su reći sve o zelenoj livadi, samo da Ninu oslobode. Generali ih uvjeravaju. Nemamo namjeru dijeliti tu livadu. Samo želimo znati ima li na toj livadi cvijeća trave leptira. Ima. Presretni smo što na ovom svijetu postoji komadi zemlje koji nikome ne pripada i koji nitko neće podijeliti. Slobodno se. Jednoga dana svi zajedno ćemo otići na zelenu livadu. A možda jednoga dana cijeli svijet postane zelena livada. učenici 5. razreda. Antarktik. Antarktik je riječ iz grčkog jezika te označava onu nasuprot Arktiku ili nasuprot sjeveru. Tim više što se radi o jedinom ljudima nenaseljenom kontinentu. Antarktik je prekriven ledom prosječne debljine oko 2 km i to 98% njega. To je 90% ukupnog leda u svijetu. S tim povezano 90% izvora pitke vode otpada na Antarktik.
Prvi istraživači su otkrili Antarktiku u 19. stoljeću. Međutim, ona je prvi puta osvojena 1911. godine kada je norveški istraživač Roald Amundsen podigao zastavu, postavio sa svojih 14.200.000 četvornih kilometara površina Antarktike je jednaka 250 površini Hrvatske ili je čak 30% veća od Europe. Kao i na Arktiku, uvjeti su surovi, a postoje samo 2 godišnja doba koja su ljeto i zima. Antarktika je kontinent, odnosno kopno, prekriveno ledom. Debljina do čak 4,7 km. 98% Antarktike je prekriveno ledom i to je 85% leda u svijetu. Temperature na Antarktici su vrlo neprivlačne. Kada je ljeto, termometri u nekim predjelima ne pokazuju više od -30 stupnjeva, a kada je zima, u tim istim predjelima temperatura se spušta i do ispod -80. Na Antarktici je izmjerena najniža temperatura ikad izmjerena, to jest -89,2 stupnja 1983. godine. Međutim, Antarktika nikome ne pripada. Ona je meridijanima podijeljena na sektore. Ti sektori pripadaju Australiji, Argentini, Čileu, Norveškoj, Francuskoj, Novom Zelandu i Velikoj Britaniji. Sporazumom u Washingtonu 1959. godine dogovoreno je da će se Antarktika koristiti isključivo miroljubive svrhe, te je zabranjeno uspostavljanje novih vojnih baza, eksperimentiranje oružjem ili ti skladištenje radioaktivnih tvari. Kontinent nema stalnih stanovnika, a koristi se isključivo za znanstvena istraživanja. Brze klimatske promjene unazad 50 godina uzrokovale su da se vlažna i topla morska klima sve više povlači prema Antarktiku te istiskuje hladnu i surovu kontinentalnu klimu koja tamo obitava. Znanstvena istraživanja dokazala su da se antarktički ledeni pokrivač otapa ravno 6 puta brže nego što se otapa 1970. A kad bi se Antarktika otopila u cijelosti, razine svjetskih oceana porasle bi za čak 57,2 metra. Globalno zatopljenje smatra se treći najozbiljnijim problemom na ovom planetu Zemlji, nakon međunarodnog terorizma, siromaštva, gladi i nedostatka pitke vode. Upravo je čovjekov utjecaj na globalno zatopljenje najveći, što znači da ga može zaustaviti ili barem vrlo usporiti. Način na koji ćemo postići tu promjenu počinje od nas samih. Ako počnemo lokalno djelovati, smanjujući svoju potrošnju vode, energije i ostalih resursa, počet ćemo globalno djelovati na smanjenje potrošnje tih resursa, te malo unazaditi globalno zatopljenje i očuvati polarne krajeve i život u njima.